pojedinim izbornim jedinicama. Tako je. Mi smatramo da je potrebno vratiti povjerenje građana u izborni sistem. Mislim da je potrebno vratiti povjerenje nakon godina i godina žetončića koje je upravo HDZ u suradnji sa Milanom Bandićem, naravno, promovirao i zapravo doveo do jedne normalne situacije. Danas se više nitko tako jako ne čudi kada netko pređe u vladajuću većinu, to se dapače počelo smatrati normalnim. To normalno nije i građani upravo zbog toga i ne izlaze na izbore jer njihov glas se više nije poštivao. Ono što mi želimo unijeti u politički prostor jasno i nedvojbeno i zato smo vrlo precizno izašli sa svim svojim namjerama. Rekli smo da idemo sami i u točkastim koalicijama. Rekli smo tko nam je kandidatkinja za premijerku. Prije mjesec dana smo izašli sa našim glavnim točkama vizije programa za Hrvatsku. Dakle, otvoreni smo, transparentni smo, točno govorimo građanima što ćemo napraviti i poštivat ćemo njihov glas. To je ono što smatramo isto tako izuzetno važnim na ovim izborima, to je da se vrati povjerenje građana da će se njihov glas poštivati, da ono što su zaokružili na listiću, da će to onda tako biti sljedeće 4 godine. Nakon izbora smo isto tako vrlo jasno rekli da smo spremni ići u koaliciju prije svega sa SDP-om, sa strankama od centra na lijevo. Spremni smo na to da se napravi jedna konzistentna vlada, vlada koja će doista moći raditi 4 godine na dobrobit građana jer posla će biti užasno puno. I neće se moći sve preko noći riješiti, to sad vidimo i znamo i na iskustvu Zagreba. Dakle, to mora biti vlada koja se neće iscrpljivati međusobnim razmiricama i međusobnim nekakvim odnosima, nego koja mora konzistentno raditi sa jednim zajedničkim nazivnikom, a to je javni interes. Koliko